Veliki pozdrav, dobrodošli u moj novi video. U ovom videu pokazat ću vam neke vježbe koje nisam radio. Upravo radim zagrijavanje sa širokim zgibovima kako bi zagrijao to zadnje rame, jer ovako široki zgibovi prvenstveno mogu da pogode zadnje rame. Ako vi striktno želite da to uradite, ja ovdje upravo radim iz tog razloga, a ujedno i da zagrijem biceps i podlaktice, znači prebacujem teret na te grupe mišića. Radio sam 33 ponavljanja, ovdje je minus 4 stepene, snijeg pada. Onda sam ušao u svoju teretanu i odradio ove super serije na ovakav način za biceps. Ovdje sam radio i okretajući podlakticu u raznim smjerovima, ali da bi to bilo za biceps, onda je to najbolji način da se radi onako kao što sam pokazao na prethodnoj vježbi. Ovdje radim ovo, kako bi rekao, razvlačenje za zadnje rame. Jako dobra izolacijona vježba za zadnje rame. To bi bilo to za ovaj video i vidite da se može trenirati u malo drugačijim uslovima.